Da je poduzetnik biti lako, to bi bio svatko, no ipak ima onih koji svojim primjerima pokazuju kako je moguće raditi, uživati u tome i nešto zaraditi. Mali zečić jamči zabavu. Yamaha izlazi iz krize. Izvrsni proizvodi, male sirane. Egzotika s domaćih polja. Ljubav prema motociklima moguće je pretvoriti iz hobija u posao i istovremeno napraviti i vlastiti brand. Hrvatska je prekrasna turistička zemlja s prekrasnim cestama i krajolikom koji se najbolje može doživjeti ako je istražujete na dva kotača, tvrde svi zaljubljenici u motocikle. Gotovo sve državne ceste, osobito one koje povezuju unutrašnjost i obalu i dalmatinsko zaleđe, kao i ona koje presjecaju Istru, jednako tako i lokalne ceste od Slavonije preko Podravine, Zagorja do Međimurja, izvrsne su kvalitete, dobro održavane i pružaju pravi vozački užitak. No taj potencijal još uvijek se nedovoljno iskorištava. Ljepotu ne prati infrastruktura, unatoč činjenici da postoji veliki interes bajkera koji su, svi znaju, dobri turisti i veliki potrošači. Vodeći se tom idejom, nekoliko motociklističkih zanesenjaka krenulo je u projekt kojima bi turistima ponudili motocikl i svu potrebnu opremu za kratkotrajne izlete po Hrvatskoj, na motociklima klasičnog izgleda pod vlastitim brendom Thumper. Riječ je o motociklu provjerene kvalitete, ali i pristupačne cijene, zahvaljujući tome što se po klasičnim nacrtima europskih i japanskih dizajnera primjesama nove tehnologije proizvodi u Kini. Pa ideja je sasvim slučajno došla iz neke kontakte koje ima u Kini. Smo došli do ovog modela i malo smo razmišljali, shvatili smo da je to jedan motor koji svojom koncepcijom popunjava jednu rupu koja postoji trenutno, odnosno postojala je do sad na tržištu motocikala. I napravili smo malo istraživanje s kojim smo došli do zaključka da je najbolji način da predstavimo taj motor kroz rentanje. Da ljudima približimo, znači pogotovo u Hrvatskoj gdje ta scena još ni ne postoji. Scenu tih modernih klasika takozvanih koji su zgodni za svakodnevnu upotrebu, mogu ići na put s njima ljudi. Motor ima svoj karakter. Motocikl je jednostavan za korištenje i za neiskusnije vozače i savršen je za vožnju po gradu, ali i obilazak turističkih meka. Kroz naše iskustvo, koliko sad već rentamo i vozimo te motore, nema dana da odemo negdje na vožnju, da nas neko ne zaustavi, ne ispituje o tom motoru i generalno se ljudi zanimaju gdje mogu nabaviti takav motor, iznajmiti i slično. Zahvaljujući iskustvu kojeg su stekli u iznajmljivanju, ali i razgovorima sa zainteresiranima, najavljuju i širenje svog poslovanja na vođene ture od jednodnevnih do višednevnih, po manje prometnim pravcima. Trenutno se ove motocikle može iznajmiti u Zagrebu i Splitu. Najam motora nije skup, jer se ne iznajmljuju skupa vozila s opremom za daleka putovanja. Mi kao rent tvrtka nudimo znači kompletnu opremu, nužnu onu osnovnu opremu koja je zakonski potrebna. Sve ostalo je znači na turistima, odnosno na osobama koje će si iznajmiti motor da si priskrbe. Znači, za sada nemamo organizirani smještaj i nekakve ture. To je sljedeća faza gdje ćemo im ponuditi znači kroz mogućnost uzimanja navigacijskog sistema prije određene ture upisane u navigaciju ili ćemo im na licu mjesta po njihovim željama upisati moguću rutu koju bi htjeli voziti. U budućnosti planiraju i prodaju ovakvih motocikala. O prodaji razmišljamo, znači, ali to je sad u početnoj fazi, ajmo reći. Sad smo u pregovorima i u razmišljanjima kako najbolje motor prezentirati i kako ga najbolje distributirati diljem Hrvatske. S time da se nadamo da ćemo ga možda i na regiju uspjeti proširiti. Ako imate A2 kategoriju za vožnju i želite se zabaviti na dva kotača, Thumper vas čeka.
Ljeto je, sezona dvokotača u punom je jeku, no je li prošla kriza i raste li interes za ovakav hobi? Yamaha je brend koji već niz godina među pravim dvokotačima, motociklima, a ne skuterima, dominira već neko vrijeme i to ne samo u Hrvatskoj nego i u dobrom dijelu Europe. Zahvaljujući relativno pristupačnoj cijeni i dobro znanoj japanskoj kvaliteti te novim modelima i dobroj kampanji pod nazivom Tamna strana Japana, nalaze mjesta i u domaćim garažama i na cestama. I ova godina mogla bi biti dobra. Pa prvi pokazatelji za prva 4 mjeseca pokazuju jedan uzlazni trend, neki 20% tržišta. Mi kao Yamaha pratimo taj trend i dalje smo u području motocikla i skutera tržni lider i mislimo da ćemo s produktima koje imamo i koji se najavljuju dalje zadržati tu poziciju. MT linija motocikala je za Yamahu napravila veliki iskorak za ovu kompaniju na globalnom tržištu. Naš najprodavaniji model već od svojeg predstavljeno tržište MT-07, znači to je jedan izvrstan motor. On je između ostalog i pobjednik maraton testa u motoradu, znači najbolji ocijenjeni test u svih vremena. Znači Yamaha MT-07 na 50.000 km. Sukladno tome i to je najprodavaniji model na našem tržištu. U najbolje vremena ekspanzije tržišta 2007. i 2008. godine prodavao se značajno velik broj novih motocikala i od tada je tržište palo za gotovo 80%. No oporavak je vidljiv i to upravo na proizvodima koji osluškuju bilo tržišta i nude ono što kupci žele. Budućnost za ovakav vid prijevoza i užitak u njemu sigurno će se nastaviti, možda pod drugačijim uvjetima. Ja mislim da će električni skuteri i električna vozila zamijeniti današnju kategoriju 50 kubika. Već od sljedeće godine europske direktive nam ograničavaju prodaju, znači svi agregati 50 kubika će morati biti četvorotakni. Mislim da možemo u budućnosti očekivati zamjenu tog segmenta sa elektrovozilima. Čeka nas lijepo vrijeme i dugo ljeto. Nema razloga da bar malo vremena ne provedemo s vjetrom u kosi. Svaki poduzetnik sanja o poslu života, mogućnosti da ostvari svoje planove. Ali kako prepoznati pravu priliku? Tko će pronaći tržište za vaš proizvod i promovirati ga? Sufinancirati vaše nastupe i pomoći vam da dođete do europskog novca? Poduprijeti vas. Hrvatska gospodarska komora, vaš partner.